Osamdeset i dva. Oti tu. Prošlost dva. Fortid tu. Jesi li morao, morala zvati hitnu pomoć? Motte du ringe ambulansen? Jesi li morao, morala zvati liječnika? Motte du ringe legen?

Jeg hadde den i Imate li plan grada? Upravo sam ga imao, imala. Har du bykarte? Jeg hade det i Je li došao točno na vrijeme? Nije mogao doći točno na vrijeme. Kom han i tide? Han klarte ikke å komme i tide. Jeli našao put? Nije mogao naći put. Fant han vejen? Han fant ikke vejen. Je li te razumio? Nije me mogao razumjeti. Forstu han ikke? Han kunne ikke forstå meg. Zašto nisi mogao, mogla doći točno na vrijeme? Worför kunde du ikke komma i tide? Zašto nisi mogao, mogla naći put? Worför fann du icke vägen? Zašto ga nisi mogao, mogla razumjeti? Worför förstod du ham icke? Nisam mogao, mogla doći. točno na vrijeme jer nije vozio ni jedan autobus. Jaj kom ikke i tide, fordi det ikke bus. Nisam mogao, mogla naći put jer nisam imao plan grada. Ja fant ikke fordi ikke hade kart. Nisam ga mogao, mogla razumjeti, jer je glazba bila Preglasna. Jeg kunne ikke forstå ham fordi musikken var så høy. Mora Jeg måtte ta en drosje. Mora Jeg måtte kjøpe et bykart. Morao. Morala sam isključiti radio. Ja im måtte slå av radion.